Zapravo najavu da neće izaći iz jame dok se problem ne riješi, kao i današnje proteste, treba posmatrati prije svega kao reakciju, odnosno posljedicu na jučerašnju izjavu nadležnog ministra da Zeničkom rudniku, odnosno dva postrojenja, Stara jama i Stranjani, prijeti zatvaranje. Dakle, treba posmatrati reakciju, treba to posmatrati kao reakciju rudara na tu izjavu, što bi zapravo značilo zatvaranje Zeničkog rudnika, gašenje 1500 radnih mjesta i direktno ugrožavanje čak 6000 ljudi koji su, dakle, direktno vezani za tih 1500 radnih mjesta. Rudari su, dakle, ušli u prvu smjenu ovdje, najavili su da neće izaći dok se problem ne riješi. Očekuju svakako pozitivan ishod sastanka koji je u toku. Ono što sam uspio da saznam jeste sljedeće, dakle, da će Sinan Husić, predsjednik Sindikata radnika rudnika u Federaciji Bosne i Hercegovine, prvo posjetiti Brezu nakon toga sastanka, a nakon toga doći u Zenicu, sići u jamu, razgovarati sa rudarima, informisati šta je to zapravo danas dogovoreno. Rudari se ipak nadaju da će biti ovo pozitivan ishod i, dakle, da će nastaviti da rade svoj posao. Ono što svakako treba spomenuti u ovoj priči jeste dugo 141 miliona maraka koliko rudnik mrkog uglja Zenica duguje, dakle, Poreznoj upravi Federacije Bosne i Hercegovine, i činjenicu da za to nikad niko nije odgovarao. Mi ćemo svakako biti pred rudnikom mrkog uglja u Zenici ovdje, tačnije pred postrojenjem Stara jama, i čekati ishod sastanka u Sarajevu i svakako donijeti nove pojedinosti u našim narednim emisijama kada je riječ o stanju rudara koji se nalaze u ovom jamskom postrojenju.